Ok. Ajde, lijepo. Kad ste spremni, udobno se smjestite, zatvorite oči. Prije nego što krenemo na ovo putovanje, zaista bih voljela da svi zajedno osvijestimo da nas je u ovom trenutku zajedno 1000. Osvijestite to da meditirate zajedno sa još 1000 ljudi koji su isti kao i vi, s istom željom, za mirom i za tim da stvorimo svijet boljim nego što je bio do sada. I da niste sami. I onda polako počnite obraćati pažnju na svoj dah. I za početak samo osvijestite da uopće dišete. Zatim obratite pažnju na svoje misli. Koje su to misli koje vam prolaze kroz glavu? Možda primijetite da imate roj misli. Možda da ste baš skroz tupi i da ništa ne primjećujete. Kako god da je, u redu je. Samo promatrajte misli kako dolaze i odlaze. Baš kao da promatrate oblake na nebu koji dolaze i prolaze.
Pustite pažnju od vašeg uma, od vaših misli na vaše tijelo. Iako je možda ovih dana izazovno biti u tijelu i osjetiti kako se osjećamo, dajte si dozvolu da sad doista osjetite sve te osjećaje. Eto, zamislite da prostorija u kojoj se nalazite je ispunjena esencijom mira i da sa svakim udahom udišete mir u cijelo svoje tijelo. A da sa svakim izdahom sve te osjećaje koji su vam trenutno puno za osjećati, bilo da je to nemir, nelagoda, možda čak i fizička bol, da izdišete. Ako želite, možete i zamisliti da imate jednu posebnu čarobnu kutiju u kojoj možete izdahnuti i položiti sve ono što vam je previše. Sa svakim izdahom zamislite da smještate u tu čarobnu kutiju strahove, brigu, tjeskobu, nemir, teret, umor, sad je prilika da sve ono što ste skupili više ne možete i ne želite nositi, da polovite u vašu čarobnu kutiju. I za sad ćemo tu kutiju ostaviti po strani, ali i dalje svaki put kad primijetite da se još pojavi nešto što želite pospremiti u tu vašu kutiju, slobodno to učinite. I promatrite kako polako sa svakim dahom cijelo tijelo postaje sve teže. Sve opuštenije. Jer sada, u ovom trenutku, u ovoj prostoriji u kojoj se nalazite, ste sigurni i možete se opustiti.
I možete iznutra polako spustiti pažnju do svojih stopala i poručiti svojim stopalima: sigurna ili siguran sam sada i ovdje. Možete se opustiti. I osjetite kako se vaša stopala polako opuštaju. Postaju teža. I polako se gležnjevi opuštaju. Da polako obratite pažnju na cijele vaše noge, na potkoljenice, koljena, bedra, kukove. I potiho iznutra poručite cijelim nogama: noge, siguran ili sigurna sam sada i ovdje. Možete se opustiti. I promatrajte kako cijele noge postaju sve teže, sve opuštenije. Jer znaju da ste sada i ovdje sigurni. I onda polako usmjerite pažnju na cijela svoja leđa, kralježnicu. I potiho iznutra pošaljete poruku leđima i kralježnici: sigurna ili siguran sam sada i ovdje. Leđa i kralježnice, možete se opustiti. I potom osjetite, vidite ili zamislite kako se cijela leđa i kralježnica opuštaju. Zatim usmjerite pažnju na svoj trbuh i grudni koš. I na isti način iznutra pošaljite poruku svom trbuhu, cijelom grudnom košu, prsima. Siguran ili sigurna sam sada i ovdje. Možete se opustiti. I da osjetite ili zamislite kako se cijeli trbuh i cijeli grudni koš polako opuštaju. I potom obratite pažnju na svoja ramena i cijele ruke.
sve do dlanova i prstiju na dlanovima. I iznutra pošaljite poruku ramenima, rukama. Ramena i ruke. Sigurna ili siguran sam sada i ovdje. Možete se opustiti. Potom osjetite i zamislite kako se cijela ramena i ruke opuštaju. Kako ruke postaju sve teže. Jer znaju da ste sada i ovdje sigurni. Zatim polako usmjerite pažnju na svoj vrat i čeljust i cijelu glavu. I potiho poručite vratu i glavi: sigurna ili siguran sam sada i ovdje. Možete se opustiti. I onda osjetite ili zamislite kako se opušta vaš vrat i čeljust. Kako jezik postaje sve teži. Kako se svi mišići lica opuštaju. Kako kapci postaju ugodno teški. I promatrajte kako svaki udah ispunjava svaki dijelić vašeg tijela mirom. A svaki izdah nastavlja opuštati tijelo još dublje. I kako vaš dah nastavlja opuštati vaše tijelo. Možete zamisliti da se polako ustajete i izlazite iz prostorije u kojoj se nalazite. I dalje okruženi tom esencijom mira. I polako izlazite na cestu. I kako nastavljate hodati, možete primijetiti da ta cesta polako postaje prašnjav zemljani put. Da svoju ulicu ostavljate iza sebe, a da se oko vas nalaze prekrasne livade. Možete osjetiti
ugodan zrak, možda i toplinu sunca kako miluje vašu kožu. A možda svježinu zraka. I kako nastavljate hodati ispred sebe, možete primijetiti jednu prekrasnu šumu. Kako se približavate toj šumi, na kraju puta, na ulasku u šumu, pronaći ćete vrata na kojima piše vaše ime. Ovo je samo vaša šuma. Primijetit ćete da u dlanu držite ključ koji otključava baš ta vrata. I potom možete otključati vrata, zaključati ih iznutra ako želite. I onda uzmite par trenutaka i sa divljenjem promatrajte svoju šumu. Primijetite da je u njoj sve onako kako volite. I količina svjetlosti, zvukovi, mirisi, drveće. Osjetite mir. Sigurnost. I samo uzmite par trenutaka i uživajte u vašoj šumi. Ovdje možete činiti što god poželite. Dok ste tu u sigurnosti svoje šume, možete osjetiti, vidjeti ili zamisliti prisutstvo mudrog bića koje je tu za vas. Možda vidite to mudro biće, možda osjetite, možda jednostavno znate da je tu. To biće ima posebnu sposobnost da pretvori sve ono što ste spremili u svoju kutiju, u svjetlost i ljubav. Pa da možete primijetiti sad da je i vaša kutija s vama u vašoj šumi. Možete uzeti tu kutiju i dati ju tom mudrom biću. Promatrajte, osjetite ili zamislite kako to biće pretvara sve iz vaše kutije u ljubav i svjetlost.
I potom kako polaže svoje dlanove na vaše srce i puni cijelo vaše srce i cijelo vaše biće ljubavlju i svjetlošću. Osjetite ljubav, mir i svjetlo. Kako se šire cijelim vašim bićem. I pružaju vam upravo ono što trebate u ovom trenutku. Osjetite koliko vas to biće voli. I ako želite, možete pitati koju poruku ima za vas. Imate još neko pitanje ili nešto što želite predati tom biću? Sada je prilika da to učinite. Potom uzmite još par trenutaka i jednostavno budite u svojoj šumi. Ako želite, možete biti u zagrljaju sa tim vašim mudrim bićem koji je uvijek tu da vas čuva, voli, iscijeljuje i vodi. Samo dozvolite da primite sve ono što vam je u ovom trenutku potrebno. I potom zamislite kako to vaše mudro biće oko vas stvara zaštitni plašt, zaštitni omotač svjetlosti.
Potom se možete pozdraviti sa vašim bićem znajući da je ono tu. I da se uvijek tu možete vratiti kad god poželite u svoju šumu. I tako zaštićeni, obavijeni omotačem svjetlosti, možete polako opet izaći iz svoje šume, zatvoriti vrata, zaključati ih i polako se nastaviti vraćati istim onim puteljkom. Čuvani, zaštićeni u svom omotaču svjetlosti. Ti se u svoju ulicu, kuću ili zgradu i u prostoriju u kojoj se nalazite. Možete istovremeno postati svjesni svog fizičkog tijela. I toga da ste obavijeni zaštitnim omotačem svjetlosti koji vas čuva i štiti. Možete spoznati da zapravo ona vaša šuma živi u vama. Da ono vaše mudro biće živi u vama. Da svaki put kad se umirite, zatvorite oči, produbite dah, da možete vratiti u svoju šumu, biti sa svojim mudrim bićem, zamoliti za pomoć, za mir, za vodstvo. Primijetit ćete da ono svjetlo s kojim vas je vaše mudro biće punilo sada svijetli u vašim grudima, u vašem srcu. Da sjaji. Da zamislite sebe večeras, sutra, u narednim danima, kako se susrećete sa drugim ljudima i kako svjetlošću iz svog srca palite svjetlo u njihovim srcima, jedno po jedno, susret po susret, osmijeh po osmijeh. I istovremeno krajičkom oka primijetite da svi ovi ostalih 1000 ljudi čini isto kao i vi diljem svijeta. Svjetlom iz svog srca dotiču druga srca. I kako se pale svjetla diljem svijeta, jedno po jedno, i potom ta srca pale svjetla u srcima onih koje oni susreću.
I tako svi zajedno stvaramo novi svijet. I sada polako i nježno ćemo početi buditi naša tijela. Tako da možete polako početi meškoljiti prstima na stopalima, na dlanovima. Možete protegnuti ako vam paše. I potom možete položiti dlanove zajedno, protrljati ih, zagrijati ih. I kad su topli, možete ih položiti na svoje oči. Polako otvoriti oči. Polako otvoriti dlanove. I vratiti se skroz sada i ovdje. Evo ga. Jesmo. Dobro. Eto, vidite koliko nam malo treba. Hvala vam puno, hvala ti Petra na ovom, ovo je stvarno bilo potrebno. Da, baš. I meni. Stižu nam srčeki. Znači moramo se družiti još, jel tako? Dobro. Budemo i virtualno i uživo. Daćemo sve od sebe. Joj. Idemo sjajit. Dalje. Ajde, samo dišite. Sjetite se da dišete. Prije nek što odreagirate. Vraćate se sebi, uzimajte vrijeme za sebe. Meditirajte i sjetite se da niste sami, da smo svi zajedno. Vidimo se uskoro. Ugodno večer svima, lijepo se naspavajte i sjajite sutra. Bog svima.